Sveti Martin Turski. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo jednog od najvećih biskupa svih vremena, te prvog sveca koji nije bio mučenik, a ima svoj liturgijski dan. Martin se rodio kao sin jednog rimskog tribuna u Sabariji u Panoniji oko 315. godine. Djetinjstvo je proveo uz oca vojničkog tribuna u jednom vojnom garnizonu u Paviji. Protiv volje Martina su unovačili u carsku gardu i tako je na silu postao vojnik. S nešto više od 15 godina, Martin je jahao ogrnut crvenim plaštom koji ga je štitio od hladnog zimskog vjetra. Odjednom se uz rub ceste stvorio neki siromah u dronjcima koji je drhtao od hladnoće. Martin se zaustavio i razrezao plaš na dva dijela te polovicu dao siromahu. Te mu se noći u snu ukazao Isus, zahvalivši mu na ljubaznosti koju mu je iskazao. Budući da su mu roditelji bili pogani, krštenje je primio kao katekumen sa 17 godina. Martina je oduševila vjera koja je živjela i vršila ljubav. Nakon što se uspio osloboditi vojnih obveza, na kratko se vrijeme povukao u samoću na otok Galinaru, da bi potom pošao u Poitiers, gdje ga je biskup Hilarije zaredio za svećenika. Također mu je poklonio kuću u mjestu Liguže, koju je Martin pretvorio u samostan, želići život provesti u samoći i molitvi. No 371. godine preminuo je sveti biskup Hilarije, a grad Tur nije pronašao nikoga boljega tko bi ga mogao naslijediti osim Martina. I tako je Martin, vojnik iz prisile, a redovnik po odabiru, postao biskup. Bio je sjajan pastir. Kao veliki evangelizator obraćao je na kršćanstvo barbarska galska plemena, umirivao Arijevce i ostale krivovjerce, te se opirao civilnoj vlasti koja se htjela uplesti u upravljanje crkvom. Jako su ga voljeli i siromasi i ljudi u nevolji kojima je uvijek bio blizak, a nešto manje plemići i onaj dio klera koji su, ljubeći bezbrižan život strogog biskupa, smatrali previše zahtjevnim, jer je tražio uzoran život i obrazovanje primjereno službi. Nakon najstarijeg europskog samostana u Ligužeu, utemeljio je još jedan u Marmutieru, koji će postati prvim središtem redovničkog života u Francuskoj. Sveti Martin umro je 397. godine, a njegov grob postao je jedno od najvećih svetišta u Europi.